stvarno želio vidjeti. Taman za penjanje. Govorimo? Onda dok tamo v šumu se budemo tu celi, može? Ajde, sad moram ja to malo reducirati. Je pa dobro. Sad je sam stavio. Dobro.
Samira, pa ono sad će se zvaliti. Evo, vidiš? Kome ko za cijage lende tu nabući? Špagu nismo imali, jeben. Ne, pa kažem, tijem sve mogu cijage lende tu nabući. Kad imamo na grupi nekog starijeg, onda mogu je lende. Da. Ovdje se zadiha nakon 2 minute. Uvijek gledaj. Zestam se, to je bilo... Primaj. Ajde, prvi način. A ja sam vidio kako prvi je krivo, ali prvi je krivo. Leptir je onaj koji je prvi. Kako je visok. Ovakav je mama područja, ne može nješ. Ovako. Baš, znaš li kako se osjećaš?
Znači uopće, vidiš tamo, znaš da nije visoki. Ste ne iznelo tamo to. Da, ovaj pogled. Ne smiješ se. Pa čekaj. I polako. Maja, odite vi prvi. Može. Pogledaj.
Daj, stavimo